Lijep pozdrav, dobrodošli na gimnastičku gimnaziju. U ovom videu pričat ćemo o jednoj temi koja nije baš poželjna i niko ju zapravo ne voli, ali kada je tu i kada je aktualna, onda ju treba što prije riješiti da ode u prošlost, a to je ozljeda. Naravno, u ovom videu konkretno govorimo o ozljedi iz kočnog zglova. I u ovom videu pokazat ću vam neke najbolje vježbe koje je dobro raditi za oporavak od ozljede iz kočnog zglova. Evo, ja, hvala Bogu, nisam dugo imao takvih iskustava, ali mogu reći, nažalost, moj brat danas, ovaj asistent, odnosno pokazivač, ima je nedavno ozljedu, pa tako da on će odmah i raditi vježbe koje radi inače. Tako da vidite odmah što je dobro raditi, da se najbrže oporavite. Tako da, sad krećemo odmah na prvu vježbu, a prva vježba je zapravo fleksibilnost naprijed nazad. Znači, potrebno je pružiti prste skroz i onda podići skroz gore. Znači, što više pružiti, možete malo zadržati i onda nazad što više gore. Znači, stvar je u tome da dobijete na fleksibilnosti koju ste izgubili, jer naravno, kako su, pogotovo ako je bila operacija, ali ako ste iskrenuli gležanj, onda zapravo izgubila se fleksibilnost i potrebno je to opet vratiti. Bilo da su to kosti ili ligamenti, potrebno je vratiti fleksibilnost. A onda što je još dobro raditi je druga vježba, to je kruženje. Kruženje je naravno u oba smjera. To znači da trebate kružiti zglobom i u jednu i drugu stranu. Dakle, možete malo mijenjati, malo jedna, malo druga strana. A nakon toga slijedi jedna zapravo možda i najbolja vježba. A to je zapravo stiskanje prstiju i jačanje ovih zglobova, odnosno jačanje ovih mišića i kostiju zapravo ovdje ligamenata, a u samom skočnom zglobu. Ali, u čemu je stvar? Ovdje još imamo jednu dodatnu verziju, a to je da, to je stiskanje ručnika. Stvar je u tome da mora i mali prst stisniti ručnik, onda trebate sve prste staviti gore. Ovo je vježba koja je meni bila od najveće koristi kad sam se ja oporavljao od svojih ozljeda i najbrže zapravo ojačaš nogu i najbrže se oporaviš naravno od ozljede. Dalje, ovo su bile vježbe sve u sjedećem položaju, a sada se ustajemo i sada radimo zapravo klasičnu vježbu, a to je zapravo podizanje na prste. Dakle, važno je da ovdje ne radite podizanje na prste ovako, već da vam idu noge ravno, znači ne ovako, nego ravno, jer tako ćete jače aktivirati zglobove i listove. I bit će naravno vježba puno korisnije i teže. Druga stvar što možete raditi je na povišenju, ovdje sad nemamo povišenje, ali inače možete raditi naravno na povišenju i onda tako ćete imati još zapravo minus pa se bolje podižete. Šesta vježba koju možete raditi je hodanje na prstima, a to je da jednostavno pognete se na prste i malo prošetate. Dakle, ne morate dobiti prevelika udaljenost, već čisto da ojačate zglob. I naravno, također možete i na petama. Sad, u ovisnosti u kojoj ste fazi oporavka, moći ćete ili nećete još moći raditi ovu vježbu, ali najvažnije, u samim početnim fazama su najvažnije prve četiri vježbe. Dakle, fleksibilnost, kruženje i stiskanje ručnika su najvažnije početne faze. A na kraju ove vježbe je ustajanje i tu nam ostaje još stajanje na jednoj nozi. Dakle, ova vježba je jako važna da povratite tu ravnotežu i da zapravo vratite ono izgubljeno, bilo da je to stabilnost, ravnoteža ili snaga zglobu. Još jedna dobra stvar ovdje koju možete raditi je ova vježba. A to je da radite dodirivanje nogom u stranu dok stojite na jednoj nozi. Dakle, ovdje ćete jačati stabilnost i dok ste u nekakvim pokretima, tako da ovdje će ste jedan dodatak i samo stanje na jednoj nozi i čak što više ako imate nekakvu mekšu podlogu na kojoj morate još, na primjer kao tepih ili jastuk, gdje morate još dodatno angažirati zglob, to je još bolje, ali u početku radite na ovako stabilnom, onda malo i aktivirajte tu, uključite tu težu varijantu. I evo, to su bile neke najbolje vježbe za sam oporavak. Naravno, ove vježbe su super i za jačanje skočnog zgloba, ali naravno o jačanju skočnog zgloba ćemo pričati u drugom videu, gdje će biti baš još bolje vježbe za čisto jačanje, ali ovo je bilo zapravo za povratak na neka
zapravo one vježbe koje će vas dovesti do toga da se vratite u trenažni proces i nastavite dalje tamo gdje ste stali. Evo, ja se nadam da su ove vježbe bile korisne i da će vam zapravo pomoći, i ono što se još najviše nadam, da vam neće trebati ove vježbe, da je Bože nikad, da nemate ozljeda, i, ali ako se dogode ozljede, ovo je ono što trebate koristiti. I nadam se da će biti korisno u tom smislu, ali svakako radite ove vježbe i preventivno, dakle čuvajte svoje zglobove. Naravno, kad smo kod čuvanja, tu je dobro onda i koristiti bandažu ili naravno strunjače kada su u pitanju neki skokovi, ali i radite ove vježbe da imate jake zglobove i da bi se zapravo zaštitili i spriječili, jer je bolje spriječiti nego liječiti. Tako da, evo, hvala vam što ste pogledali ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.